Štete od poplava još nisu sanirane, a dolaskom hladnijih dana problemi su sve veći. Mještani Odžaka su u strahu. Stanovništvo Posavine pretrpjelo je ogromne štete od katastrofalnih poplava. Veća domaćinstva, logično je, pretrpjela su i veću štetu. Kada domaćin Stjepan Jelušić iz sela Vojskova zbroji udavljenu i uginulu stoku, štetu na poljoprivrednim strojevima, uništenim usjevima približno, konačan iznos štete je oko 200.000 maraka, a pomoć spora i nedovoljna. Otišlo mi je 500 duluma usjeva svega i sad ponovo pripremam za... I ono što sam imao u rezervi, kuruzi, ječam i šenca, sve to ušlo. Od ove godine baš nema ništa? Nema ništa. Šteta je 146.000 maraka, a ja sam otprilike dobio oko 1000 maraka u tom gorivu i sjemenu, što sam prisio 50 duluma kukuruza. Ovo područje Odžačke općine bilo je najteže pogođeno vodenom katastrofom i sve je još daleko od oporavka. Iako ljudi, strahujući od zime, nastoje ulažući ogromne napore osigurati uvjete za preživljavanje. Međutim, i sredstva i vremena je sve manje. Otac mi ide 2 godine na dijalizu i svi smo se želili što prije vratiti kući i vratili smo ga tu, normalno, vratio se u vlagu i evo sad ima upalu pluća na oba dvije strane i ko zna da li će se izvući. To nije poplava bila samo vode, što neko misli na vodu kao H2O, nego na vodu koja je sve te primjese najotrovnije, najgore koje mogu postojati, sve je to bilo smiješano i to se sad nalazi u našim prostorima. Nakon neuspješnih mukotrpnih napora da očiste zidove od vlage i zagađenja, Anto je morao odustati i početi tražiti drugi prostor za prezimljavanje. Pokušavamo se gore u potkrovlju napraviti ambijent da bi prezimili zimu. Vremena je sve manje, topli dani su sve kraći, mještani s pravom strahuju da većina neće od zime osigurati normalne uvjete za prezimljavanje.